pod brojem 32 Mislav Skretnik, pod brojem 38 Nikola Dragović. Pa, ajmo redom. Večerašnje natjecanje kao šesti završio je Silvio Orkovac broj 7. Penje, odlazi žirija pod brojem 9, Damir Kučančanin. Broj 32 ima Skretnik Mislav, a četvrti večeras. Brončanu medalju osvojio je Luka Manić pod brojem 11. Srebrnu medalju odnosi Nikola Dragović od brojem 38. I hrvatski prvak Nikola Prokovićki od brojem 37. Ovdje je dolazna konkurencija. Ispričavamo se natjecateljima